Bela Čikoš Ses je rođen u Osijeku 1864. godine te je ovdje pohađao slikarsku školu. Po završetku vojničke akademije ipak se okrenuo slikarstvu te se smatra jednim od utemeljitelja moderne hrvatske umjetnosti s prijelaza iz 19. u 20. stoljeće kao i začetnikom Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu. U sklopu retrospektivne izložbe pod nazivom Za psihom sliko idućih će mjesec dana u Galeriji likovnih umjetnosti biti izloženo čak 140 ulja, akvarela, pastela, crteža i grafika izabranih iz cjelokupnog bogatog opusa Bele Čikoš Sesije. Osjećani će tako moći uživo vidjeti čuvene slike kao što su Psiha, po kojoj izložba i dobila naziv, Nikola Šubić Zrinski, Saloma te poznate slike iz ciklusa Pokrštenje Hrvata.